Dobar vam dan, počinje Kvara do 6. Rijeka jučer i službeno dobila novi stadion, bit će to i uvodna tema naše emisije. S nama je Davor Sever, glasnogovornik nogometnog kluba Rijeka. Dobar dan. Dobar dan, Lidija, tebi naravno pozdrav svim gledateljima kanala RI. Evo, vjerujem da si jako zaposlen da traje ta seoba, pa hvala ti kao prvo evo, što si došao. Jeste se i vi preselili već na Rujevicu ili ste ono kantrida Rujevica? Pa, u principu nismo se još preselili, još je ta cijela selitba u tijeku. Ovih dana evo, bi trebali krenuti mi u naše urede, ali puno bitnije je da je funkcionalnost stadiona pokrenuta i da vidjeli smo jučer da to sve funkcionira jako dobro, a vjerujem da će još mrvicu bolje biti u nedjelju. Dakle, evo jučer su znači prvi put navijači mogli vidjeti stadion i iznutra doći sjest na svoju stolicu. Kako je bilo? Pa, bilo je prekrasno, zaista. Sama ta činjenica da je kamp napokon gotov, da je taj stadion koji je samo dio tog kampa, da je gotov, kako je naš predsjednik isto govorio, to je na neki način najveći trofej koji smo mogli dobiti ove sezone. Jedan trofej koji će ostati za mnoge generacije nakon ove. To je bilo prekrasno vidjeti ljude jučer. Meni recimo jedna scena ostaje u pamćenju. Klinci koji su zapravo prvi imali prilike istrčati na novi travnjak novog stadiona, to su Morčići, oni su izlazili iz tog tunela, onako su gledali, pa to je sad 1000 ljudi nas gleda, ono, baš sam pričao s tom djecom, kažu, pa možda ću ja jednog dana igrati ko Šarbini, ko Moćinić, pa će me stvarno gledati 1000 ljudi, tako da za njih je zapravo i taj kamp napravljen za djecu, za bavljenje sportom, za nove generacije, tako da jučer nije mogla biti nego prekrasna slika. Evo, mi ćemo pogledati prilog. Znači, naši kolege Vanja Ambrozić i Lari Ambrozić i Vanja Perić jučer su bili na Rujevici. Pogledajmo što su snimili, a onda ćemo se vratiti razgovoru. Nakon nešto više od 10 mjeseci radova otvoren je stadion na Rujevici. U gotovo rekordnom roku izgrađen, 19 milijuna eura vrijedan kompleks prostire se na 70.000 četvornih metara. Jednom riječju, san je jučer postao stvarnost. Mi još uvijek njoku u grlu, kako se kod nas kaže, i lijepo, kako ne bi bilo lijepo, ostvarilo se ono što smo govorili u zadnjih godinu dana i prekrasno vidite i sami da je nešto što danas u Hrvatskoj, a i šire, nemaju drugi klubovi. Ovo je, kaže, sad sam pričao sa djecom, dole kažu san svih generacija za budućnost. Ma za budućnost, ja sam rekao milion puta da je meni bitno da od prvog dana da povećamo broj djece i danas imamo oko 500 djece koje trče, treniraju. Da li će oni postati profesionalni nogometaši ili ne, to je njihov izbor. Meni je bitno da su dobri u školi, da treniraju i da se bave sportom. Od prvog dana to ponavljam, to nisu nikakve fraze, to je ono zbilja što ja želim i volim i sigurno sam sretan i presretan danas kad ih vidim ovdje. Kako ste osobno zadovoljni samim izgledom, svim onime što je evo ispalo u ovoj finalnoj fazi? Pa lijepo je, lijepo. Još ima tu puno posla, ima puno radova, ali rekli smo, silili smo samo da se počne koji svaka kuća ili bilo koji drugi dio mora se počne živjeti unutra, da se vidi šta još treba napraviti, popraviti, dodat, ali već je ovo, rekao sam, prekrasno, prekrasno. Ideja o gradnji nogometnog kampa živjela je desetljećima i od prvog bagera koji je 15. rujna prošle godine stigao na Rujevicu do danas zapušteni prostor na zapadnom dijelu grada pretvorio se u kamp budućnosti. Znaju to i najmlađi igrači Rijeke i hrvatski reprezentativci Tini Borna koji su među prvima osjetili travu novog stadiona. Bilo je odlično iščekivati da tu zaigram. Stvarno je super što su ovo napravili. Jako mi se sviđa i nadam se da ćemo ovdje još više igrati. Kako ti se čini trava? Mnogi pričaju da je ovo najbolji spoj trave za nogometaše, idealna. Ti si nogometaš, kako ti se s one profesionalne strane čini? Pa trava je odlična, lopta je lako, klizi po njoj, mekana, super. Lakše ili teže zabijaju golovi?
puno lakše. Ovaj kamp je stvarno super, trava je odlična svugdje. Još nismo isprobali onu mješavinu dolje, to će isto biti dobro i sve najbolje. Puno prije njih u ovakvom kompleksu sanjao je legendarni vratar Rijeke Marijan Jantoljak, koji je čak 11 godina proveo na vratima najdraže kluba. Sa suzom u očima promatrao je novu nogometnu ljepoticu. Ja sam došao na Kantridu 60. godine, još kad je bila samo centralna tribina, i sad kad čovjek sve ovo vidi poslije toliko godina, to je nevjerojatno nešto. Jako lijepo, jako, ne, emocije su, to je strašno kako je to lijepa stvar. Kamp Rujevica trenutno ima 6 trening ploha. Iako još u završnoj fazi, prostor ispod centralne tribine bit će namijenjen igračima, trenerima, sucima, kao i kadrovskom osoblju. Izgovori o nedostatku prostora, lošem vremenu i natopljenom travnjaku odlaze u povijest. Stvoreni su svi preduvjeti za razvoj riječke nogometne mladosti. Sigurno je da infrastruktura je izuzetno bitna za razvoj svakoga kluba. Ono što je deficitarno u cijeloj Hrvatskoj, a samim tim bilo u Rijeci, a to je da su upravo objekti bili ti koji su bili limitirajući faktor u razvoju. To je nešto stvarno evropski i mislim da je pred svih nas stavio izuzetno velike ciljeve. Bez nekog velikog imperativa, ali imamo moralnu obavezu prije svega prema njemu i prema gradu i prema gospodinu Volpiju da se odužimo kroz i rezultat i kroz stvaranje igrača. Koliko infrastruktura bolna točka hrvatskih klubova dobro zna i Zorislav Srebrić. Upravo zato HNS je gradnju kampa pogurao sa 1 milijun eura. Naše su prve impresije, ali mislim da će tako biti svakog posjetitelja ovoga objekta, da neće se imati dovoljno komplimenata da se naglasi sve odlike. Od lokacije jednog predivnog pogleda, upravo sam sa našim izbornikom U27, gospodinom Gračinom, raspravljao. On je bio na puno stadiona u svijetu, iskreno rečeno, ja sam bio na puno stadiona, ali ovakvu lokaciju, ovakav pogled, gotovo bi se udio reći da nema ga na svijetu. Ipak više od svih, novi stadion razveselio je gledatelje koji su jučer prvi put imali priliku pogledati trening prve momčadi. Ovacije i oduševljenje prilikom izlaska igrača, rijetko je koji zaljubljenik u bijeli dres mogao skriti. Tata Slađan sa sinovima Gabrielom i Novom jučerašnju će večer još dugo pamtiti. Prekrasno je, stvarno sam oduševljen, pratio sam inače i na internetu sve, ali ima još nekih sitnih detalja koje treba doraditi, ali za prva liga će biti. Vjerujem, jedan posebno emotivan doživljaj za vas kao oca i vaših sinova. Apsolutno, apsolutno, oni su isto oduševljeni i baš smo čekali ovaj dan i nedjelju obavezno na tekmu i bit će ovo prva liga. I atmosfera, da vidim, i bit će i akustičan dosta, tako da zadovoljan sam. Hoćete personalizirati stolicu? Mislim da ne, to je više možda za djecu, tako, za neke klince, ali za nas starije, mislim da ne. Evo, pitat ćemo kako se tebi ovo danas sve sviđa? Onako je, stalno dolazim na tekmu pa vam se sviđa. Što ti se najviše sviđa? Golovi od Rijeke. A na stadionu što se najviše sviđa? Naše mi se sviđa na stadionu kako navijaju svi i zadovoljan sam. Zadovoljni su i pripadnici Armade, koji su legendarni zapad na neko vrijeme zamijenili istokom. Prije svega je prekrasan pogled, nešto novo, nešto što za čim je Rijeka žudila prije svega što se tiče trening kampa. Biće zanimljivo gledati utakmice iz praktički 4-5 metara do terena, sigurno da će biti atmosfera Vatrenija, ali ipak Kantrida je Kantrida i svi jedva čekamo da se vratimo na nju. Evo, sa tvoje strane, dosta je polemika zadnjih dana bilo oko onoga dijela dole za gostujuće navijače. Koje je tvoje osobno mišljenje? Pa nisam još vidio kakav je doživlja, još niko je nije ni doživio kako je tamo, ali sigurno da prošli smo praktički pol Europe i ima i puno gorih kaveza. Ne znam kakva je vidljivost, mislim da je to sasvim normalna stvar s obzirom na blizinu terena. Ali bili smo i u Stuttgartu i drugim gradovima gdje postoje i šiljci i žice i ne znam šta. I mislim da pravi navijači i svih drugih kluba u Hrvatskoj neće imati problema jer će doći i boditi svoj klub. Kamp Rujevica nastavlja se graditi sljedećih mjeseci. Od detalja do pristupnih cesta proći će još neko vrijeme do posljednjeg radnog sata provedenog na uređenju.
U drugoj fazi gradit će se hotel za igrače te još jedan ili dva terena. A u međuvremenu rašća još jedno riječko čudo, novi stadion Kantrida, u inat svim nevjernicima, obećao je Mišković. Evo, zaključak je, svi su oduševljeni. Da, i kako bi rekao naš trener, ja zapravo volim citirati ljude iz kluba, idemo delati, idemo kopati sad. Sad treba ponovno iz početka organizirati tisuće i tisuće treninga, tisuće utakmica i zapravo plemeniti ovu infrastrukturu koju smo vidjeli. Evo, mi ćemo pozvati naše gledatelje na 060-328-823. Mi ćemo podijeliti karte za nedjelju. Evo, za koju tribinu? Pa da, evo, pokušavamo uvijek ne doći praznih ruku. Utakmica je, dakle, prva ta utakmica, prava službena, je u nedjelju u 21 sat. Rijeka protiv nogometnog kluba Lokomotiva. Pa evo, dijelimo dva puta po dvije ulaznice za i jedan tribinu. E, koja je sad to tribina? To je jedan tribina. Pa zapravo dosta je lagano se sad na neki način orijentirati. I je istočna tribina, to je, ajmo reći, tribina za Armadu, to jest tribina koju će boraviti Armada, iako će Armada po sad informacijama njihovim biti više na onom sjevernijem dijelu, znači sektori i 4 i 5. Armada je zadovoljna? Nadam se da jesu, da, vidjet ćemo. Rekao je Denis, Kantrida je jedna, ali vrlo brzo će im dođu pobjede na Rujevici i bit će i tamo lijepo. Istočna tribina, znači oznake su Z je zapadna, to je centralna tribina nadkrivena i jug je 300 mjesta, to je za navijače gostujućeg kluba. Dakle, evo sad za nedjelju, dakle, tko želi u nedjelju na utakmicu i želi kupiti kartu, dakle, to više neće raditi na Kantridi. Pa zapravo još sutra hoće. Još sutra. Sutra je prodaja organizirana na Kantridi od 10 do 18 sati za nedjeljnu utakmicu, a baš u nedjelju na dan utakmice moći će se karte kupiti na Rujevici. Moram naglasiti da su za ovu utakmicu neće biti onog povećavanja cijena na dan utakmice, znači cijene koje sada, pojedinačne cijene ulaznica koje se sada mogu kupiti, bit će se moguće kupiti i u nedjelju. Evo, mi imamo telefon. Halo, dobar dan. Halo. Ili više nemamo? Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, puno pozdrava. I vam. Prvo, sve čestitke gospodinu Miškoviću, gospodinu Volpiju, socijalsportu, gradu Rijeci, na prekrasnom snu koji se sinoć počeo odvijati na Rujevici. Jeste bili jučer? Mislim da je to što se dešava, da je to nešto što generacije će pamtiti zauvijek. Imam samo, ja sam se jutros javio na hvali babi, ne na tuđi babi, na hvali babi, sve to isto tako sam nahvalio, što je u redu. Klubostog, ja sam pretplatnik, tako da mi karte sljedećem dajte ovog gledatelju. Imam samo jedan prijedlog. Mi na istočnoj na istoku nemamo ispod nikakvih sanitarnih čvorova. Pa bih molio, ako su barem oni to i za sljedeću ovu utakmicu što imamo u nedjelju, da bude nešto tako, jer mi stari morali bi to imati, ako je moguće. Evo, toliko i puno hvala i mnogo sreće i zahvaljujem klubu i svima na svemu što smo doživjeli. Evo, doviđenja. Hvala vam puno na pozivu. Evo, Davore. Nema straha za gledatelje na istočnoj tribini. Ima dovoljno sanitarnih čvorova. U redu. Ma ono što smo i prije rekli, stadion nije funkcionalan, ali još uvijek se rade neke stvari i imamo dovoljno vremena, sad dva dana, da popravimo te... Dakle, to je ono završno uljepšavanje. Ma, naravno, i ovaj stadion, više puta smo rekli, izgrađen je zaista u rekordnom roku i situacija je takva da će se još mjesecima neke stvari poboljšavati, ušpinkavati, funkcionalnost će se mijenjati ako se vidi da nešto treba, tako da bit će WC-i, ne brini, ne samo WC-i. Mi imamo još jedan telefon. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Želite karte? Tako je. Za nedjelju? Može. Jeste bili jučer na Rujevici ili ovih proteklih dana? Pa mi smo inače na Pehinu, blizu smo, pa svako toliko prošetamo. Redovito ste obilazili. Dobila sam bebu, pa sad ne mogu nigdje iz kuće, ali ako bi mogla za sina i za muža dobiti karte. Nećemo ništa pitati, samo ćemo... Nećemo, ne. Nema. Evo, na koje ime? Sad je slavljenička atmosfera. Koje ime? Može Saša Subotić.
Saša Subotić. Saša će karte podignuti? Podignut će ih na infopulsu. To je također novost koju ćemo napraviti u sklopu stadiona. Dakle, moram naglasiti da nitko bez karte, bez ulaznice, znači neće moći ući u prostor kampa u vrijeme odigravanja utakmice, tako da će postojati infopult i prodaja ulaznica ispred rampe zapadnog ulaza, tako da evo, gospodin može slobodno doći tamo, javiti se, dobiti kartu, a savjeti svim drugima, nabavite kartu rani, nabavite ulaznicu rani, nemojte zaboraviti pretplatničku iskaznicu kad dolazite na Rujevicu. Sistemi validacije će biti u funkciji, tako da unutar stadiona neće moći niko ko nema ulaznicu. I gospođa još s nama, halo? Je, tu sam još. Evo, hvala znači, vam na javljenju. Imate još kakvo pitanje? A ništa, to je to. Hvala. Evo. I sretno u nedjelju. Hvala i vama na pozivu. Primit ćemo još jedan telefon, halo? Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan. Čujete nas? Da, čujem. Želite i vi karte za utakmicu? Halo, da. Kako se zovete? Mladen Kostelac. Hoćete ponoviti? Mladen Kostelac. Mladen Kostelac. Da, nekadašnji igrač Orijenta Lokomotive. Aha, aha. Evo, Mladene, dobar dan i vama. Jeste vi bili na Rujevici? Jesam. I jeste zadovoljni? Jesam i hodio sam jer sam tu blizu pa sam hodio vidjeti taj teren. Super, kamo sviđe da smo mi meni kad smo igrali. Ali evo, dočekali ste. Da. Hvala vam Mlade na pozivu i vas, znači dvije karte na vaše ime čekaju na infopultu na Rujevici. Hvala na pozivu, a Davor će sad nama objasniti kako se uopće dolazi. Nekakve nove su vjerojatno pristupne ceste, kako se dolazi do stadiona. Specifičnost ovog stadiona sada je da svaka tribina zapravo ima svoj pristup. Oni gledatelji koji dolaze na zapadnu, tu ajmo reći glavnu tribinu, najlakši pristup je sa strane nove ceste koja ide prema Viškovu, znači zaobilaznica čvor Rujevica skreće se lijevo, dok navijači koji dolaze na istočnu tribinu mogu zapravo pristupiti samo iz jednog pravca, to je sa sjeverne strane gdje je predviđen ulaz njihov, no isto tako mogu doći smjera Lovorke pa prošetati tih 100 metara gore, skrenuti dakle, na sjeverni ulaz, ili iz smjera Pehlina, zapravo mislim da je Blažićevo u igri, kvarti, od tamo zapravo se spuštati lagano prema istočnoj tribini. Kakva je situacija sa parkingom? Pa za sada je situacija takva da parking postojeći koriste naši pretplatnici sa Z5 tribine, sve službene osobe, pres, potpuna organizacija, svi ljudi koji su potrebni u organizaciji utakmice, tako da osim za njih parkinga nema, ali kao i na Kantridi, siguran sam da će se ljudi snaći, da će postojati nekakav, ajmo reći, relativno dobar način da dođu do tribine. Samo moram upozoriti, baš su mi evo iz službe za prodaju javili pred sat vremena, ulaznice jako dobro idu za nedjelju. Kapacitet je takav kakav je, 5454. Manje od 1000 ulaznica je ostalo za utakmicu, tako da vjerujem da bi onda mogli imati to pravo otvorenje stadiona uz i onaj spektakularni dio na samim tribinama. Vjerujemo da će biti prva utakmica, da će zaista stadion biti pun. Spomenuo si pretplatnike i Larije u prilogu spomenuo personalizaciju sjedećeg mjesta. Evo, o čemu se to radi? Pa da, to je zapravo jedna novost koju smo uveli baš vezano uz novi stadion. Dakle, tko god želi od pretplatnika može putem flyera i putem interneta ispuniti obrazac i umjesto da mu ne piše ništa na sjedalu, osim broja naravno i reda, može mu pisati njegov broj članske iskaznice ili njegov ime i prezime. Pa je ovako jedna simpatična stvar, zaista imate svoje mjesto sa svojim imenom. Jeste dobili već neke zahtjeve? Kako ne, jučer je više stotina ljudi to pokrenulo i to će vjerojatno vrlo brzo zaživjeti. I još jedna novost, evo da ne zaboravim, imamo jednu zanimljivu nagradnu igru na stadionu koja će biti već implementirana sad u nedjelju. Radi se o nagradnoj igri u suradnji sa Adria Oilom. Dijelit će se nagrada od 1000 kuna popularne točilice, znači vrijednost 1000 kuna za petoro
pretplatnika zapravo koji će biti na stadionu, sistem na poluvremenu, petorica, pa evo, još jedan motiv da se da kupite pretplatu, da se učlanite u klub i da podržite Rijeku. Evo, šta će se sad dešavati s Kantridom? Pa, zanimljivo pitanje. Da, evo, mi kad se oselimo gore, na Kantridi neće biti nikoga. Barem što se tiče nas iz kluba. Ali naravno, dole su atletičari koji još uvijek su u fazi preseljenja dok ne naprave njihov novi stadion. Škola nogometa će se polako isto tako seliti. Imamo tamo i Azurnu obalu gdje klinci treniraju. Tako da neće to sad biti zagasili smo, zaključali vrata i ajmo svi gore. Polako procesa što se tiče samogradnje novog stadiona i tu ćemo sad još malo sačekati da se razvije situacija sa dozvolama. Više puta se spominjalo da je specifična situacija jer ne ovisi samo o gradskim strukturama za dozvolu s obzirom da se radi o pomorskom dobru, ali vjerujem da kroz par mjeseci da ćemo imati tu nove i vesele informacije. Evo, sad možemo, znači, još i utakmica, znači u nedjelju počinje u 21 sat i igrači su zapravo jučer imali prvi trening na stadionu novom. Tako, igrači su prvi put trenirali na novoj travi, više puta smo već spominjali, to je novost u Hrvatskoj, znači nigdje ne postoji ta trava kakva je sada u kampu i na glavnom travnjaku i na pomoćnom, onom južnom. I mogu reći za sada ono što sam malo pričao s igračima, oduševljeni su. Ono, to je kako oni nazivaju biljarski stol na kojem igraju. Malo će trebati vremena još da se u savršeno stanje dovede travnjak na samom glavnom stadionu jer je došao tek prije manje od 2 tjedna, ali vrlo brzo će ekipa koja se brine o njemu, koja radi fantastičan posao, vjerojatno će dovesti u to stanje. Da, 21 sat, nedjelja. Dođite. Pogled je divan, igrač je nogomet i gledat u more. Pa čuli smo šta je Zorislav Srebrić rekao. A to je čovjek koji je prošao stadiona i stadiona. Čovjek koji je, čija riječ ima težinu. Nevjerovatan je pogled. Ali na koju god tribinu odete. Odete na istok, vidite Učku, s druge strane cijelo Opatiju. Odete na zapad, vidite Krk, Kostrenu, vjerujem kad je vidljivost dobra, do Senja. Čudestan je stadion, zaista. A Kantrida je imala svoj šarm koji je neizbrisiv. Onaj stadion uz stijene i more, to je bilo čudo. Ali vjerujte mi, ova Rujevica ima neki svoj šarm i vrlo ćemo ga brzo doživjeti. Evo, danas je bila i konferencija za novinare vezano za nedjelju. Evo, je li trener Kek otkrio sastav? Nije, naravno. Niti će ga ikad otkriti dan prije utakmice. Problem je jedino sa Josipom Radoševićem koji ima suspenziju. Svi ostali su spremni, svi ostali su izrazito motivirani da na premijeri novog stadiona HNK Rijeke donesu 3 boda i da vidimo kako vatromet izgleda na Rujevici. Evo, mi ćemo pogledati sad prilog, vidjet ćemo što u utakmici kažu Matija Škek i Roman Bezjak. Hvala ti na dolasku, na svim ovim Hvala informacijama. Na pozivu. Informacije na vašim stranicama, vjerujem, mogu naši gledatelji pronaći. Web stranica, Facebook, Twitter, Instagram, to je sve društvene mreže. Lajkite nas, gledajte nas, pratite nas. Sve najnovije informacije odnosu na web stranici, tako da kogod ima neki upit, to će biti na webu i sve svježe informacije su tamo. Evo, hvala još jednom na dolasku. I ovo je bila tako prva konferencija za novinare na Rujevici. Tako je, da. I prošlo je jako dobro.